Poštovani gledatelji, prijatelji sporta, sportski pozdrav i ovoga ponedjeljka iz studija Plave Vinkovačke. Na početku smo našeg posljednjeg ovogodišnjeg druženja, a u zadnjem fair play u 2018. godini, na Badnjak i Staru godinu, naime, neće nas biti u eteru, očekuju vas ove priče. Utakmicama 18. kola Hrvatski Telekom prve Hrvatske lige zaključena najuspješnija nogometna godina u Hrvata i za nogometni klub Osijek bila je izuzetno uspješna. Nogometnu 2018. proanalizirat ćemo sa Zoranom Zekićem, trenerom osječkih bijeloplavih. Za Cibaliju je 2018. pak bila vrlo traumatična. Klub se iz prve suno vratio u treću ligu, prijeti mu stečaj, a u operaciji gašanja vatre klubski vlasnici posegnut će za financijskim aranžmanom kod jedne komercijalne banke. Pa ja za sad ne bih prejudicirao, budući da je sjednica gradskog vijeća utorak, nakon toga će se sve znati vezano za kredit. Pod kraj godine sportske aktivnosti u pravilu utihnu. Ni druga polovica ovoga prosinca nije izuzetak. Ipak za večerašnji sportski koktel izdvojili smo neke rukometne, odbojkaške, malo nogometne, ali i vijesti iz karatea. Vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić upriličio prijam za predstavnike stolnoteninskog kluba Cibalija, mladog, ambicioznog i uspješnog sportskog kolektiva kojemu za daljnji napredak treba krov nad glavom. Klub ima, nećemo reći, problem, ali situaciju sa vlastitom dvoranom i nemamo svoj prostor. Riješit ćemo i taj problem, već smo mi na tragu rješenja. Iza vinkovačkog motokluba Dog Dino uspješna je godina u kojoj je obranjena prošlogodišnja dvostruka titula ekipnog prvaka Hrvatske. Gost fair playa Zdravko Petričević, klubski predsjednik. Prošloga vikenda odigrano je 18. kolo Hrvatski Telekom prve nogometne lige, doduše nekompletno. Nekompletno stoga jer Slaven Belupo i Rijeka nisu izišli na teren zbog loših vremenskih uvjeta. Svoj zaostatak odradit će 30. siječnja 2019. godine, naravno dopuste li to tada vremenski uvjeti. Za početak evo svih rezultata, odnosno rezultata 4 odigrane utakmice 18. kola. Lokomotiva Gorica 2-2, Istra 1961, Rudeš 1-0, Dinamo Osijek 1-0. Odnosno Dinamo Hajduk 1-0 i Osijek Inter 6-0. A sada je vrijeme da u našem studiju pozdravimo Osijekova stratega Zorana Zekića i čestitamo njemu i njegovima na sjajnom rezultatu, to jest na rezultatima u godini na izmaku. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Pozdrav naravno tebi, svim gledateljima Plave TV. Plave Vinkovačke. Da, da, stara se zapamtiti. Završili ste dakle ovu sezonu, ovu godinu u velikom stilu s ovih teniskih 6-0 protiv Intera. Nije vas očito poremetila odgoda sa subote na nedjelju? Pa hvala Bogu nije. Proveli smo na kraju dva dana u karanteni, ali ja sam insistirao da se ta utakmica odigra. Nisam htio da mi se desi ono što mi se desilo lani, da ne znam zapravo ni kakav je raspored, ni koliko će biti odgoda, jer to je zaista kod nas problematično. Uvjeti vremenski su takvi kakvi jesu, treniti su takvi kakvi jesu. I nije mi jasno da počnemo stvarno drugog. Valjda prvi u Europi, osim ove Lige Petice koje imaju sve uvjete za odigranje takve utakmice, ali valjda ljudi koji to određuju znaju zašto, iako meni zaista nije niko pojasnio, preko neko nešto pitao, mislim da i moje kolege također. Tako da evo, hvala Bogu, jučer je utakmica završila onako kako smo željeli. Pobjedili smo sa visokim rezultatom, najbitnija pobjeda, završili smo drugo mjesto, plasirali smo polufinalu kupa, tako da imamo dosta razloga. Sve godine za pamćenje, jel? Pa mogu reći da sam zadovoljan. Da. Još malo Interu, triput Marić, Hajredinović, Hentiš, Poljarić. To se krije za tih 6-0 u nekom rezultatskom smislu. Pa dobro, krije se. Moram biti iskren da nije to bila neka, recimo, naša bajna igra, ali kad god smo malo ubrzali taj pas, kad god protočnost bila malo bolja, kad smo kretali stranu malo bolje, onda su naši bekovi to izvrsno zabadali. Na kraju krajeva, evo, vidjeli smo imali situaciju da Grgić ima 3 asistencije, desni bek, Janža 2 asistencije, lijevi bek, to je ono što zapravo kako trebaš igrati na postelju obranu. I jučer nam se desila jedna stvar što sam nije desila jako dugo, od 8 udaraca po golu, imali smo 6 golova. Inače 75%. Treba, da, inače nam treba jedno 5 šansi dobri da bi zabili jedan gol. Na kraju krajeva završili smo kao najefikasnija momčad, zabili smo čak 7 golova više nego Dinamo koji ima eto, toliko bodova ispred nas. Tako da to je na kraju krajeva jučerašnja utakmica obilježe onoga sve što smo radili u zadnjih pola godine i kako smo igrali, kako smo se prezentirali. I kažem da nismo promašali toliki broj prigoda, mogli smo zabiti još više od tih 38 i mogli smo imati koji bod više, ali dobro. Kažete, Dinamo prvi, dvoznamenkasta prednost, 11 bodova. Ostalom idemo prije svega baciti jedan kratki mali pogled na ljestvicu nakon tog prvog dijela sezone. Dinamo je prvi, ima 45 osvojenih bodova, odnosno 11 više od Osijeka, 12 više od Rijeke koja je na trećem mjestu i ima tu utakmicu manje protiv Slavena Belupa. Četvrta je Lokomotiva 31 bod, peta Gorica 27, šesti Hajduk
23 boda. Sedmi Inter ima 17, osmi Slaven Belupo 16 i utakmicu manje. Deveta Istra s 15 bodova i na dno ljestvice zakucan Rudeš sa samo 3 osvojena boda. Evo, snova 3 protiv Intera, naskupljali ste ova 34, dovoljno za drugo mjesto. Dinamo se pokazao nedodirljiv. Pa, moram reći, nažalost, Dinamo je jedna priča za sebe u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Ima je zaista 2,5 momčadi, njihov trener to je odlično rotira, tako da svi su manje više u nekakvom ritmu, pogonu. Zaista su najkvalitetniji, imaju uz to sve i dosta onako, kako igraju pragmatično, zapravo zabiju. Nama su u Osijeku zabili gol iz prvog udarca, nisu primili iz naša dva, tako da valjda kad si kvalitetan, te prati ta neka doza sreće, ali apsolutno su zasluženi na prvom mjestu i na kraju krajeva njihove igre u Europi pokazuju njihovu kvalitetu. Da, Dinamo na kraju uvjerljiv u odnosu na sve, premda evo, malo smo danas analizirali njihove rezultate, Hajduk 1-0, to govorim sad unazad kronološki od kraja prema početku, pa Slaven Belupo 1-0, pa Gorica 2 puta 1-0, pa Lokomotiva 2 puta 1-0, pa Sloga Mravnica 1-0, sve nekako Juventusovski, ali 1-0, Dinamovih i vaših 6-0 protiv Intera, u konačnici 3 boda. Dođe na isto, dobro je Dinamo, zaista što se tiče neke lepršavosti, ne izgleda kao ranije godine u Hrvatskoj nogometnoj ligi, ali igra je jedan pragmatičan, discipliniran nogomet. Njihov trener to forsira, nije im više forca posjed, nego čak više vole igrati po toj osnovnoj lopti po tranziciji. Na kraju krajeva pokazalo im se uspješnim. Da li su oni toliko uspješni ili smo mi drugi toliko neuspješni da im se ne možemo približiti, to sad već je stvar za neku dublju analizu, ali svakako su zasluženo prvi. Dobro, Rijeka je treća. Doduše da se igralo jučer u Koprivnici, možda tome ne bi bilo tako, ali evo. Možda ne bi, a možda i bi, tako da to nećemo nikad znati, značimo poslije njihove odigrane utakmice. Nama je zaista bilo bitno da jučer pobijedimo, da završimo na tom drugom mjestu. Rijeka je, znate sami, Kek je bio trener 5 godina, imali su sjajne rezultate, došlo do vjerojatno nekog zasićenja. Bišćan je došao, nije promijenio neku fizionomiju, filozofiju njihove igre, ali promijenio par igrača i jako dobro imaju rezultate, tako da oni su zaista naš najopasniji takmac za vrh tablice. Uh-huh. Je li borba za naslov završena? Ha. Ja bih volio da nije. Večer moram priznati da nakon dugo vremena sam navio za Hajduk, upravo zbog toga da se još malo zakomplicira, jer ovako je 15 bodova teško, Dinamo to može prosuditi. Dobro, prošle godine u ovo vrijeme Dinamo imao plus 12 u odnosu na Hajduk, međutim tamo negdje u travnju se situacija bitno zakomplicirala i praktički da je Hajduk dobio ono što nije dobio, a govorimo o derbiju, stigli bi na 2 boda, dakle rano je za bijele zastave. Pa nije to nikakva bijela zastava, ali situacija se bitno promijenila od prošle godine Dinamo, znači što se tiče igračkog kadra i što se tiče struke, mislim da to puno ozbiljnije, već sam napomenuo da imaju praktički 2,5 momčadi, zaista su pogodili s pojačanjima, doveli su jako dobre igrače, neki ovi drugi se nameću iz drugog plana, tako da ja bih volio zaista da se malo situacija zakomplicira, ali ne znam di će Dinamo tu toliko bodove izgubiti. S druge strane, evo, moram reći da pored tog fokusa, da bi želi biti što više u vrhu Hrvatske nogometne lige, zaista se moramo potruditi, iznalazirati Dinamo do 24.4. na sve moguće načine, da znamo apsolutno sve o njima i da probamo se isprezentirati u Zagrebu u najbolji mogući način i daj Bože da ostvarimo uspjeh i da onda se nadamo trofeju. Znači, prema svemu sudeći, čeka nas dosadnika proljetni nastavak sezone kad je riječ o prvenstvu i kad je u pitanju borba za naslov i kad je u pitanju borba za ostanak. Vidimo, Rudeš je dolje daleko. Pa dobro, to je isto bilo da Bayern ima kojim slučaju 11 bodova prednosti u Njemačkoj Bundesligi. Vjerojatno bi isto prvenstvo bilo prilično jasno i rano završeno. Ja opet govorim, mi ćemo napraviti sve da probamo to zakomplicirati, ali na kraju krajeva sad više ne ovisi toliko čak i o nama nego o Dinamo i formi. Kakve novitete je donijela ova sezona? Pa prvo moram reći da ovi tereni su zaista, s obzirom na ono što smo dosta susretali, to je zaista nešto sjajno što se desilo za hrvatski nogomet. Može se igrati puno brže. Još da su kotlovnice u pogonu. Da, su kotlovnice u pogonu bili još bolje, ali dobro, ne može sve ići odjedanput. S druge strane, mi kao Osijek mi imamo problem jer mi ne treniramo na takvoj podlozi, mi i dalje treniramo na jako jednoj, mogu reći da se niko ne naljuti, na njivi. Onda to ti je malo problem doći u Koprivnici ili Zaprešić ili na Rujevicu gdje teren brže 30-40%, ali evo, hvala Bogu, na kraju krajeva dobro smo se snašli u tome. Mislim da smo odradili jako dobru sezonu, da smo igrali jako lijep nogomet, na kraju krajeva jako efikasan. Moram napomenuti za one koji su možda zaboravili, mi smo ljetos ostali bez 4 praktički najbolje igrača.
s kojima smo imali totalno drugačiju filozofiju nogometa. Znači imali smo jednu brzinu, imali smo jednu tranziciju po oduzetoj lopti, imali smo dubinu preko grezde, ne moram govoriti koliko nam je Borna Barišić u tome svemu značio, koliko nam je Bara značio u otvaranju igra s tim okretanjem strane. Tako da, hvala Bogu, pripremali smo se na to, promijenili smo neke stvari u načinu rada, u režimu treninga i hvala Bogu, dosta zadovoljno. Znači, izgubili smo na brzini, ali dobili smo malo na kombinatorici. Iznenađenje inače u ovoj prvoj polusezoni u možda kategoriji ugodnih spadaju svakako Gorica više, Lokomotiva manje, ali to su neki bonusi. Pa dobro, ne mogu reći da Lokomotiva je neko iznenađenje. Lokomotiva ima jedan sustavan rad već 10-15 godina, neću sad spominjati sve te stvari koje se vrte oko njih. Imaju zaista selekciju koja je na vrhunskom nivou, znači oni su praktički u državi što se tiče mlađih selekcija. Uz bok Dinamu mogu dovoditi i dovodili su najbolje igrače tijekom zadnjih godina, što kod nas nažalost nije bio slučaj. Što se tiče Gorice, apsolutno imali su jedan entuzijazam, jedan zanos, pogodili su s pojačanjima i zasluženo su tu gdje su, malo su na kraju zakašljali, ali koliko sam opet razgovarao s ljudima tamo i sa trenerima Kirovićem, oni ne odustaju od borbe za vrh, dovešće 3-4 kvalitetne igrača, tako da u svakom slučaju to ide u korist kvaliteti Hrvatske nogometne lige. Hajduk je kašljao praktički cijelu polusezonu. Pa Hajduk... Evo, nije zgodno vidjeti, Hajduk predvodi donji dom ljestvice hrvatskih prvoligaša. Pa ja moram reći, s obzirom, evo, igrali smo 3 puta s Hajdukom, pobjedili smo 3 puta, s obzirom na sve to što se kod njih dešavalo i kako su se oni ponašali, prema tome svemu, mislim da su čak dobro i završili. Jer po kvaliteti nekih svojih izvedaba, čak i ovim utakmicama koje su dobili, nisu zaslužili ni te pobjede. Tako da, nažalost, Hajdukovu nisu dobro izračunali neke stvari ove godine. Slaven Belupo? Pa Slaven Belupo, ja moram reći da Slaven ima zaista jako dobro momčad. I oni su jedni od rijetkih koji su gradskog vrtu prvo poluvrijeme nadigrali, trebali su nas, mogu reći, čak i pobijediti. Jednostavno mislim da nemaju pravu onako sportsku atmosferu, da nemaju pravi onako onaj fight. Izgubilo se to malo Koprivnici, ja znam nekad kad smo s Cibalijom igrali u Koprivnici, to je bilo po par tisuća ljudi, zaista je bila napeta atmosfera, sad je to malo otužno. Dođeš igrati tamo, čuješ praktički svaki glas, svaki kašalj. Ne znam zašto je izgubio toliko interes tamo, da li je to kriva televizija ili su neke njihove stvari u gradu, tako da Belupo zaista ima jednu stabilnost što se tiče financija, što se tiče uređenosti kluba, ali evo... Očito to nije dovoljno, jel? Pa nije dovoljno, da. Očito nije dovoljno. Mm. Idemo se sad u nastavku malo pozornije pozabaviti Osijekom i Osijekovim nastupima. Ove sezone na 3 kolosijeka ljeto ste zgodno prezentirali hrvatski nogomet u Europi, zapeli ste na Glasgow Rangersu. Pa ne bi ja čak rekao da smo zapeli, mislim da smo zaista odigrali 2 jako, jako dobre utakmice. Samo podatak, znači imali smo prvu utakmicu 17 kornera, Glasgow 3, imali smo 12 udaraca u gol, Glasgow 2, izgubili smo 1-0 nesretno. Tamo smo opet bili dosta bolji, imali smo neka šanse koje nismo zabili, ali zaista smo odigrali 2 jako dobre utakmice. Sad kad bi se vratio u nekako to sve što smo imali svega problema, što smo prodali igrača, koliko je bilo povreda, koliko je bilo bolesti, bojim se hoće razmišljati šta bi se desilo da smo ostali u Europi, sa kojim širinom bi to odradili. Kako bi danas tablica izgledala? U jednom trenutku nam je falilo 14 igrača od onog kadra s kojim smo krenuli u 6. mjesto. Tako da zaista nadam se da smo ispucali sve vodene kozice, bubrege, šta god nas je susrelo ove godine, da ćemo nagodno biti puno zdraviji. Jer ako budemo zdravi, ako budemo bili pametni, budemo radili na ovaj način, će biti konkurencija veća, tako da neki igrači se podići sigurno razinu svoje forme. Rangersi su vam uzeli dakle prolazak dalje, ali su uzeli i Bornu Barišića, što u konačnici možda nije tako loše, to je svakako manji gubitak s obzirom da ste pristojno uprihodili. Pa dobro, uzeli su Bornu, uzeli su Grezdu, tu smo zaista zaradili lijepe novce i mislim da to možda ljudima nije jasno, ali teško zadržati igrače kad te nazove Jan Žerard i kažete ja trebam te, jako te želim, čekam te već sutra. S druge strane, klub je tu dobro prihodovo, s treće strane to nama otvara perspektivu za daljnju prodaju igrača u budućnosti. Jer sad nismo, stvorio se jedan imidž. Stvorio se jedan imidž, nismo više toliko nepoznati na toj mapi nogometno, tako da sigurno ćemo u budućnosti prodavati igrače i za veće vrijednosti ako budemo nastavili ovako igrati. Znači prvenstvo ok, Europa ok, kup ok, u polufinalu ste, preskočili ste Hajduk u četvrtfinalu, prije toga i neke lakše prepreke, ali evo, dobro gazite. I pa dobro, ja moram reći, evo sad kad bi gledao ovih pola godine, jedini naš kiks je zapravo ta jako slaba igra protiv Rijeke, gdje Rijeka je stvarno bila kvalitetnija, zasluženo pobjedila tu, da smo barem odigrali neriješeno, uzeli bi Rijeci jedan bod,
to jest dva sebi uprihodovali jedan, protiv Gorice smo izgubili također doma, gdje smo apsolutno bili bolji. To sam htio pitati, što je s tim domaćim nastupima? Vi ste u prvoj polusezoni, što je malo ovako čudno zvuči, uspješniji bili na gostovanjima nego kod kuće. Kod kuće tri poraza, čak na gostovanjima samo jedan. Pa dobro, evo sad sam počeo pričati, znači protiv Rijeke apsolutno, iako smo imali šanse, ali po igri zapravo Rijeka bila puno bolja, protiv Gorice smo promašili nemoguće broj 100%-tnih prilika. Protiv Dinama 60 minuta smo bili apsolutno bolji takmac. Na kraju smo se ispuhali, Gavranića zabio gol iz prvog udarca, iz tog nekakvog odbijanca. Tako da, to je to. Moram reći da ova sezona je prilično specifična. Mi smo na početku igrali tri utakmice doma, pa smo onda imali niz od pet utakmica u gostima, tako da teško to objašnjivo. Ali s druge strane, meni je zaista kao treneru drago da mi pokušavamo se isprezentirati što se tiče nogometne filozofije, da isto igramo i doma i u gostima. Normalno da doma neke stvari, nekad uđeš nekako divljanje, pretrčavanje u nervozu, jer publika te ponese, publika bi željela da stalno napadamo njima. Naravno, nikad nije dosta ni golova, nije ni meni, ali neke situacije treba biti malo pragmatičniji, treba biti malo mudriji. Tako da je to su možda ti nekakvi detalji zbog kojih smo možda uspješniji u gostima nego doma. Dobro, plijenili se zaista lijepom igrom. Efikasnost smo već spomenuli, 308 pogodaka, najefikasniji u ligi. Taj prosjek ste popravili sad protiv Intera u zadnjem jesenskom kolu. Ako niste znali, to vam je 50. pobjeda u HNL-u. Evo, danas sam saznam naš novinar Darko Ružić, upravo me nazvao kad sam se vozio ovdje, to mi je obznanio. Pa lijep podatak. Zanimljivo je i to da ste prvu pobjedu ostvarili također protiv Intera 13. rujna 2015. godine. Skoro smo otišli u 90. neku u gradskom vrtu. Dakle, od Intera do Intera... Eto, lijepo, 50, da. Fino se to i što je izdogađalo u te tri godine? Pa je fino, sad kad čovjek gleda, brzo je to prošlo, iako moje ove sjede govore da nije baš bilo lagano. Što je najteže bilo? Kad je bilo najteže? Zapravo, taj dolazak na klub Osijeka i okolnosti koje su se tada događale u oko kluba su dramatično promijenjene u međuvremenu, na sreću, rekao. Pa jesu, ja moram reći, u tom startu kad sam došao, Osijek je bio zajedno sa Zagrebom na zadnjoj poziciji, kraj smo se uspjeli ostati sezone u ligi bez dodatnih kvalifikacija, što je bilo, jako to sad zvuči, jako, jako teško. To su bili najteži trenuci, bez plaće, mjesecima, bez svih drugih uvjeta, ali evo, moram reći, valjda je to nekako ljudsko prokletstvo. Sad kad mi je lijepo, jako i kad bi trebao uživati, nekako se najradije sjetim tih trenutaka. Pa ne, zato što sam onda sam imao jednu momčad koja je zaista izgarala svaki dan na treninzima i vjerovali se ono što radimo i vjerovali se da ćemo ostati u ligi, iako je perspektiva zapravo bila nikakva. U jednom trenutku je bilo čak jako blizu da klub se ugasi. Da, nije bilo znali, čak u pitanju opstanak, nego opstanak. Da, zato govorim, ti dečki koji su iznijeli taj teret tih par mjeseci su zapravo pomogli sadašnjim vlasnicima uopće da dođu u klub, jer da smo mi u toj situaciji bili malo odušteni, da nismo radili to što smo radili, vjerojatno bi bili zajedno sa Zagrebom na zadnjoj poziciji i teško bi se bilo onda izvući uopće ostati u ligi. Da, 118 utakmica u međuvremenu HNL, ukupno 144, bilo je tu, dakle, i padova, mnogo više uspona, što je onako posebno urezano? Pa dobro, ja moram reći, evo sad ulazimo tu svoju treću godinu tog ugovora koji sam potpisao s tim vlasnicima. Mi smo apsolutno sve ciljeve ostvarili što je bilo stavljeno ispred nas što se tiče rezultata. S druge strane, neke smo novce i uprihodovali, znači počeli smo i prodavati. Uveli smo dosta mladih igrača, mislim da rastemo zapravo iz godine u godinu. To naravno nije samo moj uspjeh, to je uspjeh svih igrača, to je uspjeh našeg sportskog direktora, to je uspjeh naravno našeg predsjednika koji apsolutno ne mogu opisati koja je dijametralno suprotna situacija od ovog što sam zatekao kad sam došao i od ovog sad. Znači, imamo apsolutno redovne plaće. Niko više ni ne pita da li će biti plaća, kad će biti plaća. Zna se da će biti plaća do 15. S druge strane, imam jedno apsolutno poštovanje s njegove strane gdje je on meni omogućio da sam ja apsolutni autoritet u slučaju, da igrači znaju da apsolutno jedan čovjek odlučuje ko će igrati, koliko će igrati i zašto će igrati. Nitko ne gura papirića nikakve. Niko ne gura papirića, niko ništa ne pita. Na meni je da ostvarujem rezultate. Tako da sve su to nekakvi preduvjeti koje bi ja poželio zapravo svakom svog kolegi koji se bavi ovim poslom u Hrvatskoj da ima uvjete kakve ja sad trenutno imam. Ne moram pričati šta će biti 2020. godine kad bude taj kamp gotov, što će nama to donijeti ne samo na bazi prve momčadi, nego mi ćemo napokon moći biti opet onaj produkt nogometne škole Osijek, po čemu smo bili poznati dugi niz godina. I mislim da će onda taj klub biti zapravo još puno bogatiji, jer ćemo brže moći crpiti igrače iz omladinske škole, jer nama i sad nije cilj imati previše stranaca, koliko vidite, tako se i ponašamo. Mislim da smo
jedan od kluba koji ima najmanji broj stranaca u svojim redovima. Da, Zoran Zekić, jedan od rijetkih trenera koji je izdržao tako dugo na klupi naših prvoligaša. Mislim da je Matijaš Kek bio apsolutni rekorder sa 5 sezona u Rijeci. Da, Matijaš Kek sad je toplak da. I od 2014. u Interu i Zoran Zekić od 2015. rekli smo... Pa dobro, već sam sad napomenio. Teško bi ja to sve izdržao da neko ne stoji iza mene. Znači, predsjednik kada je bilo, bilo je normalno krizna situacija. Uvijek ima povika na igru, uvijek ima nezadovoljnih, uvijek ima... Zašto nije 7-0 protiv Intera bilo? Tako, uvijek ima raznih mišljenja, ali apsolutno moj predsjednik je svaki put stao ne samo iza mene, nego i za struke. Znači, tu, kad kažem struka, mislim na svoje pomoćnike, na sportskog direktora. Apsolutno je upućen u sve što radimo, na način na koji razmišljamo. Ja, mi se trudimo sve one naše strateške planove koje su stavljene ispred nas ispuniti. Naravno da u tome svemu ja sam jako zadovoljan s ovim svim što smo napravili. Volio bi napokon na svoj trofej, volio bi da se uključimo aktivnije u borbu za prvaka, ali s druge strane nisam ja taj koji to određuje. Velika financijska sredstva se ulažu u klub, što se tiče tog kampa i stadiona, to su sredstva koja mislim u gradu Osijeku nisu u zadnjih 10 godina ulagana u jednom trenutku, tako da mislim da bi ljudi morali malo i to razumijevati. Stalno ja povika zašto ne dovedete ovo, mi još nismo otišli u divljanje sa plaćama, čak ni u hrvatskim okvirima i pokušavamo dati priliku što više našim mlađim igračima, naravno u svima rezultata. Na mladima svijet ostaje, a možemo to primijeniti i pri pogledu na popis trenera u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi. Na sceni je zapravo mlađa ili srednja generacija trenera. Pa dobro, meni je s jedne strane zaista to i razumljivo i jako mi drago. Većina tih ljudi su sa mnom išli na akademiju, iako s druge strane malo me smeta ipak taj odnos prema trenerima koji su dosta godina radili u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Od njih se i dan danas može nešto naučiti. Ja u svakom razgovoru, recimo s Ilinom Čarovićem, nešto naučim, nešto čujem pametno, ili sa Stankom Mršićem. To su ljudi koji su protkani iskustvom, koji su odradili po 400-500 utakmica. Dobro, ono, samo je 10 prvoligaša. Pa dobro, ja ne govorim isključivo o trenerskom poslu kao takvom što se tiče vođenja. Tu postoji savjetodavna funkcija nekakva. Apsolutno, ja mislim da ti ljudi podcjenjujemo cijelo vrijeme, znači, školu nogometa, koja je zapravo najbitnija. U školi nogometa bi zapravo trebalo biti najstručniji ljudi. Jer tamo ako napraviš u to nekako sezibno dobi problem, ti zapravo propastiš to dijete. Meni je nerazumljivo da jedan Ilija Lončarić, na primjer, nije šef škole u nekoj akademiji bilo ovdje. On je čovjek koji je zapravo, što se tiče metodičke obuke igrača, broj jedan, apsolutno sam uvjeren u to, jer sam pričao sa puno trenera. I sad da nabrajam... Mnogi su vas vježbali, naravno, da, mnogi su vježbali. Znači, ja zaista smetam malo to što su ti ljudi, ajmo reći, na jedan način degradirani. Ja znam da ima 10 prvoligaša, znam da ima 12 drugoligaša, znam da ne možemo svi raditi u ovom trenutku, ali ti ljudi apsolutno imaju toliko znanja i iskustva i metodičkih dimenzija da trebali biti uključeni dalje u hrvatski nogomet. Evo, poruka s ovog mjesta i onima. Pa ja se nadam da će to neko čuti, jer zaista premalo razmišljamo o toj djeci. Ta djeca danas igraju nogomet i sat i po vremena dnevno što sam na treningu, slabo igraju na ulici, tako da tamo moraju biti apsolutno najbolji stručnjaci. Idemo još malo pogledati koji su to treneri trenutno na sceni u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi. Najmlađi među njima Igor Bišćan, ali ne iz Dinama, kako ovdje pogrešno stoji, nego iz Rijeke, rođen 4. svibnja 1978. godine. Dalje, Goran Tomić je 77. godište, dakle 41. godina, Jakirović 76. godište, Zoran Zekić 74. godište i tako dalje, tako bliže do najstarijeg Samira Toplaka, kojemu su 48 godina. Malo čudno sad i neozimno. Pa meni je to jako smiješan podatak. Zaista. Pa čovjek još može igrati. Pa čovjek još može igrati, da je dobro izgleda. 48 godina, evo najstariji, i to dosta najstariji. Da. Što nam to govori? Je li to smjena generacija upravo u tijeku? Pa dobro, smjena generacija sigurno, s druge strane, nogomet ide u nekakvom smjeru, modernijem, bržem, dinamičnijem. Vjerojatno zato se traže tako mlađi ljudi sa više energije. Ne mogu ja totalno reći šta je. Kako na kraju krajeva i ti predsjednici su sve mlađi i mlađi, pa vjerojatno pašu u toj dobi nekakoj da vjerojatno mi to bliže. Još malo manje mlađi od Toplaka je izbornik Zlatko Dalić, koji je na klupi hrvatske reprezentacije prošlog ljeta doživio zvjezdane trenutke. Pa ne samo zvjezdane, apsolutno. To je fantastično što je on uspio napraviti sa hrvatskom reprezentacijom. To je zaista služi na ponos ne samo nama koji se bavimo sportom, nego cijeloj naciji. Znači, opet smo obilježeni na karti svijeta, svi znaju za nas. Ovakva jedna mala država sa 4,5 milijuna ljudi, ovakva jedna mala država koja se u sport toliko ulaže malo,
vjerojatno ne znam da li nema sredstava ili nema sluha ili nema pameti, ali nemoguće da imamo najbolji igrač na svijetu. Čovjek živi u gradu koji ima više stanovnika nego Hrvatska. Tako da mogu bi nabrati sad još 3 sata u vezi toga svega. Apsolutne čestitke izborniku, igračima i učinio sam ponosnih sve. Rusija iza nas, ispred nas Wales, Slovačka, Mađarska, Azerbajdžan. To je skupina za Europsko prvenstvo 2020. Mnogi će reći nije moglo bolje. Što kaže Zoran Zekić? Pa ja se moram složiti to sad da ne idemo u nekako laganje sami sebe. Zaista mislim da smo tu apsolutni favoriti. Čim budemo ozbiljniji, to će nam biti lakše u tome svemu, ali mislim da tu nemamo nijednog al pari protivnika koji bi mogao s nama ući u nekakvu ravnopravnu igru. Normalna stvar. Uvijek postoji ono nekakav krajnji oprez. S druge strane, ja sam siguran da će izbornik, kao što već krenio sa Vlašićem i sa Breklom, da će to uvesti par mlađih igrača koji će sad na Europskom prvenstvu, nadam se, pokazati ovo sve što jesu. Tako da, što se tiče sad nekakve bliže budućnosti naše reprezentacije, mislim da nema bojazni. Nadam se samo da ćemo se malo brže mi svi skupa više i bolje raditi, kvalitetnije razmišljati, da ne bi došlo problema za koju godinu, jer pokazalo se puno veće države, puno veće sile dođu brzo u problem ako ne rade posao onako kako treba. Mislim da je jedna Njemačka sad u problemu, koja je svjetska vele sila, ne samo u nogometu, nego u ekonomiji, pa neke stvari su, nešto su neke krivo napravili, tako da mislim da mi bi sad trebali razmišljati šta će biti za 3-4 godine, jer na kraju krajeva mislim da i ova država već bi trebala imati obavezu prema ovakvim uspjesima što se šalju nogometu, da bi trebali zaista početi malo više ulagati. Novaca sigurno ima, samo se mora biti malo pragmatičniji, mora se odlučiti na koji će se način to napraviti. Ima li Osijek novi potencijal za A vrstu nakon Borne Barišića trenutno? Pa ja sam siguran da ima ovaj moj Pero, ako se malo ozbilji, sad ću ga trenirat, ću svaki dan s njim živimo 100 metara jedan drugog u Zarivu. Ja zaista, o Bočkaju govorimo, evo? Pričamo o Bočkaju, zaista, evo, da skine koji kilicu, da uvati malo ritma, da mu prođu te neke bubice u glavi, on je zaista igrač koji je fantastičan. Jednostavno, kad gledaš igrača na terenu i kad pomisliš što bilo bi dobro da ovo napravi, on to upravo to napravi. Tako, lijeva noga odlična, smisao za nogomet fantastičan, ošće za prostor, čudesan za okretne strane. Ja ne znam šta drugo treba. Samo još da pobjedi anoreksiju. Pa dobro, pobjedit ćemo je sad. A teško je doći u Slavoniju pa skinuti koju kilu. Spomenuli ste Luku Modrića. Je li Luka Modrić po vama najbolji ili najuspješniji svjetski nogometaš? Misliš u ovom trenutku? U ovom trenutku. Pa, gledaj, apsolutno, znači da Ronaldo i Messi su tu uvijek najbolji. Da. Ali mislim da je Luka ovo sve što je napravio u ovoj zadnjoj godini dana, da je apsolutno, ne zato što je Hrvat, nego po prezentaciji, tome sve kako je vuko Real Madrid, kako je vuko reprezentaciju, osvojio Ligu prvaka, bio je u finalu svjetskog prvenstva sa jednom malom reprezentacijom, tako da nema tu apsolutno nikakvog govora. Na kraju krajeva mislim da je to kruna njegove karijere. A na kraju krajeva ne znam šta je tu uopće sporno kad to sve čitam. Pa ljudi su glasali iz cijelog svijeta, znači i novinari, i stručnjaci, i treneri, i ne znam nijako, tako da to ne može biti slučaj. No, evo, da ste trener nekog super bogatog kluba, X-a, Y-a, i predsjednik kaže, evo ti Messi, Ronaldo, Dybala, Salah, Mbappé i Modrić. Evo pa ja Modrića nemam, imam ovo sve drugo imam već, ko će zabiti gol, to sve, ali kad bi imao Modrića, onda bi ovi drugi bili puno bolji. Koju želju želite da vam ispuni predsjednik Meštrović ove zime? A nemam ja neke velike želje prema predsjedniku. Neku malo onda. Ja uvijek tražim naravno 2 igrača. Kao Oto Barić. Kao Oto Barić, to je. Pa volio bi dobiti stvarno 2 igrača na našim pozicijama koji su onako po meni malo deficitarne. Jer mislim kad bi zaista dobili 2 igrača onako prava, što Osijek još nije dobio, da se niko ne uvjeri, nego baš onako top igrača. Znači kad dobiješ igrača koji vidiš prvi dan na treningu, znaš da je to budući vođa i da je to igrač koji će te izrađivati ritam i to se drugo da ne nabrajam. A onda bi ovi naši drugi igrači bili još 20-30% bolji. Moram reći takav jedan podatak. Imali smo ove godine i turbulencija i razgovora i kritika i analiza ja sa igračima. U jednom trenutku su mi rekli igrači, šefe, prodali smo 4 najbolje igrača, a vi tražite od nas da budemo još bolji. Tako da oni to sami osjećaju, njima treba u određenom trenutku pomoć i na terenu i van terenu. Mm-hmm. Dobro, nije tajna, rekli ste već u jednom javnom istupu da Osijeku za iskorak u ovoj sezoni ili u sljedećoj trebaju pojačanja. Jeste mislili sad na proljetni dio ili platformu za ljeto 2019? Pa apsolutno, kad bi uspjeli dovesti sad na zimu igrača koji nam trebaju, to je platforma za ljeto. Mm-hmm. Jako je teško u ljeto promijeniti 5, 6 ili 4 igrača i onda brusiti formu za Europu i biti dugačak u prvenstvu. Tako da to je ono što bi bilo najidealnije, ali to je teško ponekad izvedivo. Prvo, znači, zimski prelazni rok je uvijek uvjetan. S druge strane, znači, naša platežna moć je takva kakva je. S treće strane,
ne mogu lagati, znači Osijek i dalje. Svaki igrač koji želi doći u Hrvatsku, prije što doći u Dinamo Rijeku, Hajduk, pa po nekim slučajima Lokomotivu, nego Osijek. Znači, mi smo još uvijek, borimo se, mi smo još uvijek četvrta ruka, ali s vremenom će se to promijeniti. Tako da, to su neke moje želje, ali opet neću kukati. Ja nisam nezadovoljan s ovim kadrom. Ja samo želim ono konačno što nam treba da bi svi bili bolji. Dobro, na proljeće ćete svakako nastojati zakomplicirati život Dinamu, ako ne kroz prvenstvo, svakako ono u kupu. Čeka vas dakle polufinale protiv Modrih i tu vidite možda neku mini šansu da napokon dohvatite svoj prvi pa ja trofej, ne to, svoj prvi znači, sportsku titulu. Što se tiče prvenstva, znači, ne trebamo uopće gledati na Dinamo, mi trebamo strijemiti da u svakoj utakmici budemo što bolji, da imamo što više pobjeda, da zabijemo što više golova. I uzmite 50 bodova. Apsolutno. I ako bi pobijedili Dinamo dva puta, to je već 6 bodova smo nadoknadili i negdje Dinamo kiksa, mi moramo se pobijediti. Tako da je to vrlo jasno. Što se tiče kupa, nekako sam predošao da ćemo dobiti Dinamo. Jer jednostavno, nama neke stvari uvijek idu težim putem, što je meni čak i normalno. S druge strane, kad je izvučen Dinamo u Zagrebu, svi su nas već preželili. Tako da... A s treće strane, ako želite osvojiti kup, morate pobijediti sve do kraja. Apsolutno. Tako da, eto, bilo bi lijepo pobijediti Dinamo i proći u finale kupa i osvojiti taj kup. To bi zaista bila kruna, mislim, čak i moje trenerske karijere u Osijeku. Mm-hmm. I to bi bilo, čini mi se, 20 godina nakon onog osvajanja 99. Pa taman tako. Jel smijemo o tom kupu pričati na Vinkovačkoj televiziji? Naravno. Ovo je eter uvijek otvoren za sve teme, pa tako i za tu povijesnu nepravdu. Ali dobro. Dobro to. Dobro, do proljetnih izazova valja se dobro odmoriti. Jel tako? Jučer ste imali zadnje okupljanje, malo ste to i profeštali. Imali ste, hvala Bogu, što i profeštati. I što sad? Je li ekipa na raspustu ili? Ništa, igrači su ušli na raspust. Nama traju naravno i dalje razgovori. Sportski direktor, glavni scout Marin Skender. Ja, sutra imamo opet razgovore. Naravno, to mora biti sve u koordinaciji sa predsjednikom. Tako da probat ćemo napraviti što više posla i par dana. Ja ću vjerojatno otići za koji dan na odmor. Koliko ću se odmoriti, to je normalno uvijek uz telefon. Teško, ali dobro. Zapravo se najbolje odmaram kad radim i kad vidim da ima nekakvih dobrih, pozitivnih plodova iza toga, onda mi još lakše raditi. Zapravo, ja sam sav isto u iščekivanju. Želio bi, naravno, da se malo pojačamo, da se malo osvježimo i da napravimo te pripreme koje će biti zaista specifične ove godine. Ne mogu biti klasične. Pa krenit ćemo petog, trebali smo trećeg, ali evo, pošto smo imali sad još jedan dan više za rad, krenit ćemo petog, idemo na Lošinj, poslije toga u Rovinj. Kažem, neće biti klasične pripreme što se tiče priprema koje su trajale inače 6 tjedana, sad imamo 4 tjedna, tako da morat ćemo to malo koncipirati i zapravo tražiti to prije natjecijsku formu. Igračima ste podijelili programe za ovo prosinac i... Igračima smo zabranili da išta rade sljedećih 7 dana. Znači ništa mali nogomet? 7 dana ništa, poslije toga su dobili znači te nekakve programe što se tiče korektivnih i preventivnih vježbi i ovo nešto malo što se tiče aerodromu grada, da ne dođu baš ko krave prvi dan i da se ne moramo oko toga previše zabraniti. Jel Bočka je dobio jelovnik prilagođeni? Bočka ima sad plan i program, kao rekao sam ti već, živimo 100 metara jedno drugo i dobro će doći meni i njemu da se istračemo svako jutro pomalo. Ništa, hvala puno Zorane na gostovanju u Fair Playu. Odmorite se, zaslužili ste. Hvala, ja bih samo iskoristio priliku da svim tvojim gledateljima i građanima Vinkovaca zaželim čestit Božić i sretnu novu godinu, da budu što sretniji, zdraviji, a ovo će sve drugo doći. Hvala vam njihovo ime. Još ćemo neko vrijeme, preciznije 3,5 minute, tematski biti vezani uz nogomet. Na dnevnom redu su aktualnosti iz vinkovačkog trećeligaša Cibalije, koja je prošloga tjedna dobila novog predsjednika nadzornog odbora, Ivana Rimca, koji najavljuje zaokret u funkcioniranju tog važnog klubskog tijela, ali i neka potencijalna rješenja za financijsku stabilizaciju, kao i, sukladno tome, ozbiljno nastojanje za ostvarivanje plasmana u drugu hrvatsku nogometnu ligu. Na nedavnoj skupštini Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija izabran je novi nadzorni odbor Vinkovačkog nogometnog trećeligaša, a na konstituirajućoj sjednici spomenutoga tijela izabran je njegov novi predsjednik. Marija Jurića na toj dužnosti zamijenio je Ivan Rimac. Imenovan sam za predsjednika nadzornog odbora i samim tim na neki način moramo i promijeniti dosadašnje djelovanje nadzornog odbora. Moramo biti ažurniji i brži na sjednicama, moramo se češće sastajati jer situacija u Cibali je izuzetno teška, prije svega financijska. Stoga evo, uprava na čelu sa gospodinom Kurtušićem daje sve od sebe da ta situacija bude bolja, a mi kao nadzorni odbor bi trebali biti taj suport i s tim u svezi smo donijeli neke zaključke da ćemo se unutar nadzornog odbora podijeliti u neke skupine, prije svega znači za financije i računovodstvo i za pravna pitanja,
da probamo u narednom razdoblju naći načina kako da ovu financijsku sliku, prije svega ove dugove što su nastali u proteklom razdoblju, da to saniramo kako bi stekli uvjete da možemo dobiti licencu za iduću godinu. Klub je tek kao podsjetnik u više milijunskoj dubiozi, otprilike 15 milijuna kuna iznosi minus na kraju salda, a klubski račun blokiran je već više od 2 mjeseca. Ono što bih htio naglasiti jeste da ovo što je do sad napravljeno u zadnjih nekoliko mjeseci je sigurno dobar put. Smanjeni su troškovi, malo je napravljena neka reorganizacija kluba. U klub su došli neki ljudi koji su nam sada prezentirali nekako bolje stanje. Imamo jasniju sliku, tako da mislim da ćemo se već između Božića i Nove godine ponovo sastati, gdje će nam predsjednik uprave predočiti plan rada za 2019. godinu, sportski dio, financijski dio i kompletnu analizu stanja u klubu. Nadam se da će se ovaj kredit u međuvremenu i realizirati. Znači, 18.12. je sjednica gradskog vijeća na kojem bi to trebalo biti jamstvo grada izglasano. I to je jedan početak, znači, sanacije kluba, a u 2019. godini svi zajedno moramo zaključiti tu priču aktivnim radom od gradonačelnika, grada, uprave i nadzornog odbora kako bi spremni dočekali iduću sezonu, nadam se, u drugoj ligi. Financijski aranžman kod jedne komercijalne banke je pred realizacijom, no to je sve što smo na temu kredita uspjeli doznati od novog predsjednika klubskog nadzornog odbora. Pa ja za sad ne bih prejudicirao, budući da je sjednica gradskog vijeća utorak, nakon toga će se sve znati vezano za kredit. Dobro, ali načelna ambicija i vizija postoji, vezana je uz drugu ligu, odnosno uz Cibaliju u drugoj ligi. Pa jasno, znači to nam mora biti cilj, to nam je cilj. Mi želimo ući u drugu ligu, ali na zdravim osnovama. Imamo sad jasnu projekciju koji su troškovi, koji su prihodi. Troškovi su smanjeni u onom mjeri koliko mogu biti smanjeni. Vi vidite koji je ovdje pogon, znači stadion, su troškovi održavanja takvi kakvi jesu. Međutim, ono što možemo smanjiti to su troškovi radne zajednice, troškovi igrača i tu smo sveli zbilja na minimum. Tako da mislim da sad imamo jasnu sliku u kojem smjeru moramo ići. A u nastavku Fair Playa, evo još nekih aktualnosti iz prošloga vikenda, slijedi 5,5 minuta sportskog koktela. Rukometaši Spačve u 12. kolu Premier lige, posljednjem u aktualnoj kalendarskoj godini, ugostili su posljednje plasiranu Goricu protiv koje su ostvarili 6. ovo sezonsku, a 3. uzastopnu pobjedu. Spačva je gotovo cijelu utakmicu držala rezultat pod kontrolom. Velikogoričani su vodili tek jednom odmah na početku kada je Ljubić zabio za 0-1. Sve nakon toga bilo je u znaku raspoloženog domaćina koji je u utakmicu ušao prepun samopouzdanja nakon pobjeda nad suparnicima iz gornjega doma Premier ligaške ljestvice, Umaga i Dubrave. Vinkovački rukometaši imali su pravi pristup, bili su maksimalno angažirani, pa je objektivna razlika u kvaliteti suparnika došla do izražaja. U jednom trenutku, točnije u 46. minuti, Spačva je imala i dvoznamenkastu prednost 27-17, koju su gosti u preostalom vremenu do posljednje sirene ipak malo uspjeli smanjiti. Ali pobjeda Spačve, u kojoj nije bilo slaboga mjesta, praktički niti u jednom trenutku nije bila ugrožena. Prvenstvenu stanku Spačva će tako provesti u potpunom priključku za momčadima iz zone Lige za prvaka s posve realnim šansama da se u preostalih 6 kola u nju i plasira 3. sezonu za redom. Naime, za 4. mjestom, posljednjim koje vodi u doigravanje za prvaka, Spačva zaostaje samo bod. 13. premijer ligaško kolo na rasporedu je 19. veljače kada Spačva gostuje kod Labinskog Rudana u neobično važnoj utakmici u kontekstu plasmana u play-off, a početak priprema vinkovačkih rukometaša za nastavak sezone predviđen je 7. siječnja. Odbojkašice ENA Vukovara u 11. prvenstvenom kolu gostovale su u Zagrebu gdje su protiv domaćeg Olimpika dobile prvi set i to na razliku 27-25, ali su izgubile preostala 3 kronološki 25-18, 25-20 i 25-19 za ukupnih Olimpik ENA Vukovar 3-1. Nakon 11 odigranih kola Vukovarke su petoplasirana ekipa Superlige, imaju 12 bodova, odnosno 6 manje od zone doigravanja za prvaka, te 6 više od Poreča i Kaštelanske Marine koje su na začelju
superligaške ljestvice. U 12. kolu, posljednjem prije jednomjesečne prvenstvene stanke, ENA Vukovar sljedećeg vikenda na domaćem parketu dočekuje Splitska Brda. Podsjetnik ovom zgodom i na uzvratnu utakmicu polufinala Kupa Hrvatske, u kojem je ENA Vukovar sredinom prošloga tjedna poražena na domaćem parketu od Rijeke Croatia Osiguranja 3-1. Vukovarke su opet odlično otvorile utakmicu, dobile su prvi set, vodile u drugom 23-21, ali su Riječanke preokrenule semafor u svoju korist i pobjedom 3-1 potvrdile pobjedu 3-0 iz prve utakmice, te se posve zasluženo plasirale u finale Kupa, u kojem ih u travnju sljedeće godine čeka dvoboj protiv favorizirane Zagrebačke Mladosti. Prilično slabo smo ušli u utakmicu, ali i razumljivo je, došli smo bez par igračica koje su nam stožerne u ekipi, tako da presretan sam u stvari sa rezultatom koji smo napravili plasmanom u finale Kupa. Istina, nisam bio baš preveliki optimist prije početka utakmice upravo zbog toga, jel? Ali evo, ostvarili smo taj plasman i jako sam sretan nakon jedno 5 godina ću ponovo igrati finale Kupa, to je lijepa vijest za mene, pogotovo, a i za cure naravno. Dosta je to dobro izgledalo u prvom setu i dobrim dijelom drugog seta, onda ste nakon 23-21 naprosto potonuli i više vas nije bilo. Pa da, evo, mi smo ušli u utakmicu, naprosto nismo imali šta izgubiti, ušli smo agresivno, na kraju opet se ponavlja jedna te ista priča iz utakmice. Utakmicu dođemo do nečega i onda se prospemo i zaista cure su se potrudile, ali na kraju krajeva mislim da se tako ne igra polfinale Kupa Hrvatske. Tako da, bez obzira što smo mi izgubili ovu utakmicu u Rijeci 3-0, mislim da igramo na domaćem terenu i da zaista do sad nijednu utakmicu nismo loše odigrali na domaćem terenu. Mislim da smo mogli dati puno više. Malo nogometaši vinkovačke Aurelije nisu se uspjeli plasirati u finale Kupa regije Istok. U dvoboju odigranom na parketu sportske dvorane Vinkovačke ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca, Aurelija je ugostila momčad Urije iz Nove Gradiške, koja ju je u zanimljivoj utakmici porazila rezultatom 6-5. U drugom polufinalnom dvoboju o ulasku u finale regionalnog kupa odlučivaće večerašnji sraz između Broda i Broda 035, kojemu je početak zakazan u 20:45, uz napomenu da su se Osijek, Kelme, Našice i Vinkovci izravno plasirali u završnicu malonogometnog Kupa Hrvatske. Drugo kolo otvorene karate lige Osječko-baranjske županije održano je u Osijeku, a okupilo je 235 sudionika iz 16 klubova. Karate klub Vinkovci na ovom je nadmetanju predstavljalo 10 natjecatelja u 10 pojedinačnih i 2 ekipne kategorije. Tom prilikom članovi Vinkovaca osvojili su 12 odličja, 5 zlatnih, 3 srebrna i 4 brončana. Zlata su izborili Ivana Slaviček, Lucija Martinović, Josip Slaviček, Filip Periša i Ivan Jurić. Još plodonosniji nastup na ovom događaju imali su članovi Vinkovačkog Iktusa, koji su se iz Osijeka vratili s 22 osvojena odličja, 9 zlatnih, 5 srebrnih i 8 brončanih. Čak 3 zlata izborio je Milan Čujo, Leon Kljajić 2, kao i Magdalena Jurković, dok su Luka Čujo i Damir Čulubrk osvojili po jedno zlatno odličje. Iktusovci su ovom zgodom osvojili ekipno drugo mjesto, a drugi su i u ekipnom poretku nakon završenog jesenskog dijela polusezone, i to u konkurenciji 18 klubova koji su sudjelovali u ovom natjecanju. A u nastavku večerašnje emisije donosimo stolno-teniske minute. Institucija vinkovačkog, ali i hrvatskog stolnog tenisa, riječ je o Lokomotivi, nedavno je, nažalost, prestala s aktivnim radom. Vinkovačka stolno-teniska knjiga svela se tako na 7 slova – Cibalija. No ni taj mladi klub, koji dogodine slavi 10. rođendan, nije bez problema s kojima se suočava u svom djelovanju. U potrazi za njihovim rješenjima, klubski predstavnici obratili su se vinkovačkom gradonačelniku Ivanu Bosančiću. Stolnoteniski klub Cibalija je nakon nedavnog Lokomotivinog gašenja jedini stolnoteniski kolektiv u gradu na Bosutu. Njezine predstavnike primio je vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić, a u stolnoteniskom izaslanstvu, koje je pohodilo vinkovačku gradsku upravu, ovom zgodom nimalo slučajno našao se i Renato Čengić, direktor Hrvatskog stolnoteniskog saveza. Dnevnim redom dominirale su razne teme, iz Cibalije su se pohvalili mnogim rezultatskim i organizacijskim pothvatima, ali i skrenuli pozornost na određene probleme koji se pojavljuju u funkciji funkcioniranju ovoga kolektiva, uskoro 10-godišnjaka, koji iz godine u godinu raste i koji je narastao do razine doista respektabilnog stolnoteniskog čimbenika.
Pa evo, ove godine drugu sezonu za redom prva seniorska ekipa sudjeluje u prvoj hrvatskoj ligi, druga seniorska ekipa sudjeluje u natjecanju druge hrvatske lige i ove godine smo oformili žensku ekipu gdje naše članice kadetske škole zapravo igraju županijsku drugu ligu i krenule su lagano svoj put prema hrvatskoj ligi. Za 9 godina baš onako dojmljivo. Pa je, s tim da realno kad bi pogledali za nekakav taj profesionalni, ajmo reći veći angažman je 3 godine otprilike za ove uspjehe. Uz to sve skupa organiziramo još i nekoliko turnira, Memorial doktora Grizelja, organiziramo Vinkovci Open, Cibalija Kids Open, djeca, odnosno naši polaznici kadetske škole sudjeluju u raznim turnirima na regionalnoj i državnoj razini. Tako da nije samo lige, nego i turniri. A jeste li za sve to uspjeli stvoriti bazu? Pa jesmo, sad trenutno imamo nekakvih 60 članova, od toga 40 je aktivnih članova, 25-6 polaznika kadetske škole i taj broj se stalno povećava. Jedan, recimo, dobru stvar ili pozitivnu stvar za sve to i za članstvo je napravila Vinkovačka liga amatera stolnog tenisa ili Vlast, koja se svaki utorak, evo već 4. godinu za redom, organizira u sportskom centru Zara, gdje svake godine sve više i više ekipa sudjeluje, tako da evo sad ove godine imamo 8 ekipa sa po 4 ili 5 igrača, što je zapravo preko 40, preko našeg zapravo broja aktivnih članova. Dobro, sve ovo što smo čuli zaista zaslužuje komplimente, međutim svi mi imamo svoje limite i vi ste ga dosegnuli, čuli smo. Pa jesmo, financijski, ajmo to nekako još i krpamo. Ove godine smo postali punopravni član zajednice športskih udruga grada Vinkovaca, pa i tu očekujemo, recimo to tako, nekakve raspodjele toga novca, da ćemo i mi biti jedan od elemenata toga. Ali, nažalost, evo već 10 godina klub ima, nećemo reći problem, ali situaciju sa vlastitom dvoranom i nemamo svoj prostor, nego smo u sportskom centru Zara, koji je zapravo komercijalni prostor koji financijski zapravo nas jako, jako iscrpne. Dobro, i vaša ideja je? Imamo mnoge ideje, nama je zapravo potreban i mi ćemo se usuglasiti sa svim onim što bi nam grad ponudio od onih nekakvih prostora koji su trenutno na raspolaganju gradu ili školama ili nekome gdje bi mi mogli zapravo naći svoj dom. Znači, ne tražimo puno, tražimo nekoliko termina tjedno, samo da neko mjesto možemo zvati zapravo našim sjedištem. Mađarska škola, to iz objektivnih razloga nije, no postoje li lokacije na koje evo možete računati i koje imate nekako u planu? Pa za sad mi, da vam budem iskren, nemamo nekakvu ciljanu lokaciju u smislu da se mi uopće usudimo na takav način promišljati. Mi smo voljni sudjelovati ako trebaju nekakvom financiranju ili obnavljanju toga kao klub, ali nažalost, kažem, do sad nismo naišli na nekakvo mjesto koje što zbog pravnih i drugih situacija, građevinskih i slično, odgovaralo tome. Sam stolni tenis, zapravo to je problematika same dvorane, gdje ljudi imaju percepciju da za stolni tenis treba mala dvorana. Zapravo treba dosta velika dvorana, ali ne znam, sam ring je 10x5, takvih trebate 4-5 za trening, pa je to onda dosta velik prostor koji treba, tako da nisu baš sve adekvatne u gradu. Potporu očekujete i dobit ćete, nadamo se, od grada. Potporu ste dobili i dobit ćete, kako smo čuli, od Hrvatskog stolnoteniskog saveza. Tako je. Pa, kroz sve naše aktivnosti, recimo, mi uspjeli smo osigurati preko RTL-a, zatim nekih drugih humanitarnih akcija. RTL pomaže djeci neke stolove, opremu i tako. I jednako tako, evo, sa gradom smo već duži period, nekoliko mjeseci, pa možemo čak reći godinu dana, u razgovorima da osiguramo taj prostor. Grad nam je dao čvrsta obećanja da će to biti, samo opet kažem zbog tih što obnove, što financijskih elemenata, što pravnih elemenata, jednostavno ne možemo na to sad ovaj trend računati. Vjerujem da će biti kroz nekakav izgledni budući period, isto tako i od saveza. Od saveza često dobivamo potporu u vidu opreme, znači trenerke za naše polaznike kadetske škole, zatim evo, loptice koje su isto tako dosta veliki izdatak za klub. Sad nam je trenutno, recimo, ideja nabaviti robota koji će nam sigurno unaprijediti rad kadetske škole, odnosno same treninge. Robota su dobili Lokomotivi prije par godina, čini mi se. Mislim da jesu. Da. O Lokomotivi par rečenica. A slušajte, Lokomotiva je naš klub, svih nas. Svi smo mi krenuli u Lokomotivi, ja osobno sam tamo bio od 92. do 2000. Ona nam je uvijek nekako pri srcu. Evo, ja se sad ježim kad pomislim što je
i kakav je to klub bio. Žao mi je, žao je nama svima što se ovo dogodilo i do čega je došlo, ali evo, ako ništa, vinkovački stolni tenis ima nastavak te, ajmo to tako reći, lokomotive ako treba. Ne možemo mi vjerojatno još dugo godina biti u tim cipelama i nećemo mi to moći vjerojatno dugo dostići te uspjehe i ono što je lokomotiva bila, ali ćemo se truditi i ona nam je nekakav, ajmo to tako reći, isto dodatni podstreh da budemo takvi u onim najjačim danima lokomotive. Koja je spletom okolnosti zatvorila stolni tenis, ali eto, Cibalija, stolni teniski klub i ova grupa entuzijasta je na čelu sa Danijelom Jelinekom pokrenula jednu priču koju ja pratim 5-6 godina i vidim da se događa sve bolje i bolje. Znači, kroz turnir Vinkovačke je Cibalija Open, jel? Privuklo je dosta djece. Osjetio sam i taj prostor u kojem su bili, u privatnom prostoru koji je dobar, odličan, međutim, to nije trajno rješenje. Ja sam došao i ovdje isključivo da zajedno sa gradonačelnikom probamo naći rješenje za trajno rješenje za stolni tenis, jer Vinkovci to zaslužuju, ta djeca zaslužuju, tradicija je velika. Znači, Vinkovci su bili jedan od centara bivše države, Vinkovci su proizveli reprezentativce Branku Batenić, Damira Jurčića, legendarnog trenera Hermana Vukušića i mnoge druge stolnotenisače koji su igrali u hrvatskim ligama. Naša ideja je da je Vinkovci postanu i regionalni centar stolnog tenisa koji bi okupljao djecu iz regije, iz županije Vukovarsko-Srijemske. Tako da, eto, postoje svi preduvjeti, vidim, dosta ljudi se uključilo. Hrvatski savez će to pratiti i sa rekvizitima i sa strukom i pomoće i financijski i organizacijski što god bude trebalo, ali naravno bez uključivanja grada je to nemoguće. Tako da je nama isključivo cilj razvoj stolnog tenisa, koji mislim da je na zdravim osnovama, pogotovo što sam dobio saznanje da će stručni rad voditi kineziolog, stolno tenisač, i to su svi preduvjeti da se sport, stolni tenis na zdravim osnovama, da se pokrene ponovno. Dakle, struka plus entuzijazam plus suport saveza i grada jednako... Jednako rezultat i napredak, eto, sigurno. A što kaže gradonačelnik? Pa ne bi ja još ni lokomotivu otpisao. Lokomotiva ipak ima svoju tradiciju. Ali Cibalija je krenula stvarno dobrim stopama. To su opet, evo, sve ljudi koji su i potekli iz vinkovačkog stolnoteniskog tog miljeja koga možemo nazvati, to jest iz lokomotive, i ljudi koji vole stolni tenis, koji žive stolni tenis, a to najbolje pokazuje i dolazak direktora koji ih je posjetio i dao im punu potporu, te im najavio u stvari u budućnosti u kojim smjerovima bi trebao ići stolni tenis. Danas oni okupljaju puno djece, puno naših mladih koji se žele baviti stolnim tenisom, koji žele potrošiti svoje vrijeme na sport, a na taj način izgraditi sebe i biti sutra, evo, ja to volim nazvati boljim čovjekom, jer sport uvijek kao i kultura obogaćuje ljude. Mi to ne možemo da ne podržimo i u tom smjeru ćemo ići da se stolni tenis razvija u jednoj boljoj budućnosti za Vinkovce. Evo, STK ima konkretan problem, ima li grad konkretno rješenje? Ima uvijek. Riješit ćemo i taj problem, već smo mi na tragu rješenja i nadam se da će vrlo skoro to biti na obostranom zadovoljstvu riješeno. Što je s mađarskom školom? Mađarska škola je jednostavno prostor koji zahtjeva obnovu, gdje se treba napraviti. Mi sada smo prvo analiziramo stanje, gdje će se napraviti jedan projekt i gdje će se krenuti u smjeru određene obnove. Obnova će pričekati naravno europska sredstva, jer bi to bilo prezahtjevno za gradski proračun. I onda će se, znači, pristupiti dodjeli prostora, već kako smo to sve skupa i zamislili. Ne znam ko je bio u zadnje vrijeme u mađarskoj školi, može odmah uvidjeti da je potrebno stvarno značajna sredstva da bi se ona privela namjeri. I za kraj, evo, kad možemo očekivati rješenje za spas STK Cibalije i njezinog stambenog zbrinjavanja? Ma ne, već smo mi danas na tragu i za ovoga sastanka koji službenog dijela smo već razgovarali, tako da se ja nadam vrlo, vrlo skoro da će oni također dobiti svoje termine u ovim prostorima koji su danas namijenjeni za gradski sport.
I potkraj emisije ćemo o oktanskom sportu. Članovi Vinkovačkog motokluba Dog Dino u 2018. godini bili su jako brzi, najbrži u Hrvatskoj. Osvojili su 4 pojedinačna i 2 ekipna naslova prvaka Hrvatske, na čemu ćemo čestitati njihovu predsjedniku Zdravku Petričeviću, našem večerašnjem gostu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i vama. Godina za pamćenje, slobodno možemo reći, rezultati za plus 5. Tako je. Evo, uspjeli smo obraniti naslov klubskog prvaka Hrvatske u obje discipline. Inače, za oni koji ne znaju, uzeli smo naslov i 2016. 2017. evo i ovoj godini. U nešto je malo razlika bila u Supermotu, je to zvalo se 2016. Kup Hrvatske. Ali isto je priznato. Uvijek se kaže, teže je obraniti nego prvi put osvojiti. Je li doista tako bilo? Je, doista tako. Jako puno problema. Vozači su neki se mijenjali, odustajali. Motociklizam, zahtjevan sport, nije dovoljno. Znači imati kopačke, nikog ne podcjenjuješ naravno, dres ili ostali sportovi. Znači tu je motocikl jako bitna komponenta, skupa komponenta koju se stalno mora nešto raditi, dorađivati. Treninzi su isto tako, morate imati idealne uvjete. Nije dovoljna jedna dvorana, treba vam pista koje nemamo i onda se treninzi odrađuju na satnici predviđeno je na utrkama. I improvizacija, puno improvizacije zapravo. Tako je. Ilija Vetnić, serija 600, Elvis Hrstić, Pro 600, Marko Sitar, Pro Open i Dejan Lončar, S1 Supermoto. To su vaši junaci. Tako je, to su naši prvaci Hrvatske, pojedinci koji su se istaknuli. Kao što ste rekli, uzeli su naslove prvaka Hrvatske u disciplinama i serijskim i pro disciplinama. I evo, posebno mi istaknio Dejana Lončara u disciplini Supermoto, koji je isto osvojio naslov. Inače, Dejan Lončar i Dario Mazalović su vozili za motoklub Dog Dino u disciplini Supermoto i osvojili su i ekipni naslov prvaka između 8 klubova. Znači, 8 klubova ukupno, znači 8 klubova je sudjelovalo u utrkama. Inače, u moto ubrzanju sudjeluje 4 kluba. Moto ubrzanje, Supermoto. Razlika je, da malo približimo velika onima razlika. Koji ne znaju, što je Supermoto? Osim konkretno? Što je zajedničko, 2 točka, ostalo skoro ništa, nije isto ni sam sistem natjecanja. Moto ubrzanje većini poznato ljudi, znači utrka ubrzanja na 402 metra. Cilj je što brže prijeći zadanju udaljenost. Izlazne brzine su velike. Iz svake godine se podižu rezultati. Ne znam, do prije 4 godine vremena ispod 10 sekundi su bila respektabilna, a sada smo na nekih već niskih 9.1, 9.2. Probili ste 250 km izlazne? 250 već davno. Dobro. Vidimo tu neka nova lica. Dakle, Vetnić, Hrstić, Sitar, Lončar, uvjetno rečeno nova. Što je s nekim donedavnim adutima? Gdje je Stjepan Soldić? Da. Gdje je Ivan Kovačević? Evo, Stjepan Soldić, samo da ponovimo, osvajači Zlatne kacige. To je jedno od najvećih priznanja Hrvatskog motosaveza. Inače se Zlatna kaciga osvoji kada osvojite 3 godine uzastopce naslov državnog prvaka. To je Stjepanu uspjelo poći za rukom. I tu je bio naravno Ivan Kovačević koji je bio isto prva Hrvatske, čini mi se, 2017. godine. Ali evo, splet okolnosti, privatni problemi, odluke i tako. Dobro, motor je malo oslabio Kovačevića, trebalo je to osvježiti. Za osvježenje treba novca. Novca znamo nikad dovoljno. Tako je. Svima je isto. U kontekstu isto priča da je ovo skup sport. Zaista. Tako je. Tako je. Doslovno i preneseno. Dobro, gdje je predsjednik u toj priči? A evo, i ja sam malo ove godine kikso. Više sam se posvetio ovim klubskim obavezama. Motocikli koji uvijek najavljujem, pogotovo kod vas u emisiji, nikako da zaživi, ali evo, konačno je složen, radi se i tako da ćemo sad pristupiti europskim natjecanjima. Ove godine, evo, nažalost, nismo ni bili na europskim natjecanjima, tako da vidjet ćemo kako će biti to na godinu. Da, stalna ulaganja, stalne tehnološke inovacije. Ove godine novitete su predstavljale turbine i kompresori koji su zapravo do sad bili nepoznanica u tom svijetu na dva kotača, jel? Tako je, evo. Možemo reći da smo pioniri u tom segmentu. Ne mislim samo na naš klub, nego mislim općenito na samu disciplinu moto ubrzanja koja se razvija. Inače smo dio street race organizacije, tu su i automobili. Autoklub Slavonija vodi glavnu tu ulogu, gospodin Rudolf Kalkan, koji održava i mirnu opremu i za naše evente i mi smo, ajmo reći, uz te evente sudjelujemo. Eventi su posjećeni, gledatelja prosječno bude po 5000, tako da
evo, drago nam je da sudjelujemo u tom dijelu, u tom segmentu. Što se tiče turbina, kompresora, to je zaista nešto novo. To smo samo mogli gledati na filmovima, evo, sad je to zaživilo. Zahtjevno je, znači nisu sad došli odmah i ti neki veliki rezultati, neka velika vremena, jer to je ipak neki segment koji niko ne može znati što te čeka. Tako da, evo, dečki koji to rade, se bore iz dana u dan da unaprijede motocikle i pred kraj sezone možemo reći da su sve bolji rezultati. Moto ubrzanja smo rastumačili. Supermoto, samo nekoliko rečenica i definicija o toj disciplini. Supermoto. Izišli ste praktički na ulice. Da, supermoto je disciplina, znači, cross motocikli koji imaju opremljeni cestovnim gumama. Dio se vozi po cesti, dio po makadamu, off-road. Tako da, kružna utrka, skokovi, atraktivna trka, brza, zahtjevna za vozače, fizički zahtjevna. Isto tako i za motocikle. A gdje se voze supermoto utrke u Hrvatskoj? Evo, u Hrvatskoj se vozilo, 6 utrka se bodovalo u Požegi na poligonu Glavica, 2 utrke u Virovitici i mislim da su 2 utrke bile u Novoj Rači. Konkurenti koji su bili najopasniji, najozbiljniji? Pa evo, što se tiče supermota, žao mi je što danas nije došao Dejan Lončar koji je osvojio naslov prvak Hrvatskog, bi nam to mogao više reći o tome. Ali evo, klubovi koji su imali svoje predstavnike su sa velikom tradicijom i evo, naša dva dečka su uspjela između svih njih izbori da budu najbolji. Supermoto raste, razvija se, širite broj članica, broj sudionika, koliko ih ove godine bilo. Inače, kako se taj vaš pokret uopće transformira? Pa evo, što se tiče supermota, nije najbolja situacija koliko sam ja upoznat u samoj organizaciji. Neke utrke se dogovaraju, odgađaju, dio vozača to frustrira. Neki ostaju, neki odustaju. Nadam se da će ostati svi, da ćemo i naši vozači da će ostati tako da i da ćemo dobiti nekog i novog predstavnika. Inače, za moto ubrzanje je puno lakše. Tu smo najbrojniji i najmoćniji. Ajmo reći tako da ja nekako sam više sentimentalno vezan za novu disciplinu, čisto da kao klub se razvijamo, da ne stagniramo, da imamo i neku, ajmo reći, raznolikost u klubu. Koliko članova imate? Imamo 34 člana. Sam moram tu istaknuti da su to zaista sve aktivni članovi. To nisu ono članovi, sad imam jednog vozača, 5 vozača ili bilo kojoj disciplini, pa onda baba, dida, kum, kuma. Znači, to su zaista pravi, vrijedni članovi. 22 člana se natječe, ostali pripomažu, sudjeluju u priprema, u odvozu motocikala itd. Da, skup je ovo sport, to smo već rekli, i opasan je, to svaki put naglašavamo ovdje. Ponekad, nažalost, i fatalan. Evo, vinkovačka oktanska obitelj je prošloga kolovoza ostala bez Ivana Kneževića, nažalost. Tako je. Evo, šta reći na takvu tužnu vijest. Izgubili smo svi, ne samo mi u motoklubu, nego u samoj disciplini moto ubrzanje, jednog velikog motivatora, pokretača, zabavljača i dobrog vozača, natjecatelja i jako dobrog prijatelja. Tako da, evo, ovom prilikom bi se zahvalio i svima koji su sudjelovali u financijskoj i uopćenito pomoći obitelji u sudjelovanju, u ispraćaju. Posebno istaknio motoklub Vinkovce, motoklub Županju, motoklub Village Riders iz Gradišta i motoklub Gladiatore i ostale. Evo. Što reći, zaista? Nećemo ga zaboraviti, evo? Tako je. Pretpostavljam da niste imali dvojbi oko toga kome posvetiti ove trofeje? Naravno. Dobro. Ali sve sljedeće? Sljedeće. Pripreme počinju već za novu sezonu. Pripreme idu dalje. Niste doduše na stazi, nego ste u radionicama, ali tamo se postavljaju pravi temelji za uspješnu sezonu. Tako je. Evo. Spomenuo sam ranije, želimo europsko prvenstvo. To uvijek naglašavam, moramo se širiti. Domaće prvenstvo smo dokazali da smo tu najjači, govorim što se tiče moto ubrzanja. Znači, moramo pripremiti motocikle, moramo se sami i mi psihički pripremiti, jer to je nešto, neki segment, ajmo reći, novi koji nismo svi skupa. Inače, spomenuo bih da unutar kluba djeluje i 3 tima, racing tima koja su prijavljena Hrvatskom motosavezu. To su Elin Racing tim koji je osvojio isto naslov timskog prvaka Hrvatske. Tu je Ivkić 84 i EF Performance tim. Mm-hmm. Idemo samo mali, lagani pogled prema 2019. Raspored je već, rekao bih, ustaljen. Znamo da krećemo, čini mi se, u Slavonskom Brodu, negdje tamo u svibnju, pa je onda tom utabanom stazom. Uglavnom, imate viziju, opet ćete biti sada u
kako bi rekao, lovina za sve ostale. Da, da. Evo, Brod je tradicionalno prvi, nešto je već dogovoreno, utrka, tu uvijek ide Grobnik, naravno Osijek. Osijek će ove godine, nadam se, ako to Autoklub Slavonija uspije izorganizirati, biti dvije utrke i nadam se da ćemo kao i 2017. i 2016. se vratiti u Zagreb. Evo, to ne ovisi o nama, ali to je zaista, mislim da bi za sve dobro bilo, jedna atraktivna utrka. A od 2018. moramo i to reći, ovom zgodom ste članovi Vinkovačke sportske obitelji, više niste pridružena nego stalna članica zajednice sportskih udruga. To vam daje na neki način i stanoviti legitimitet, ali i pravo na koncu konca na proračunska sredstva, na javni novac, jel? Tako je, tako je. Ranije smo spomenuli financije. Treba ne samo za motocikle, treba i za klub, treba za vozače, osiguranja, licence, organizacije utrka. Novaca nikad dosta. Ali evo, kako se snalazi? Da ne pričamo stalno o novcu. Snalazimo se na sve moguće načine. Moram istaknuti upravu grada Vinkovaca na čelu sa gospodinom Ivanom Bosančićem, koji nam su izašli u susret. Isto tako sportsku zajednicu grada Vinkovaca, što nas je primilo redovno članstvo, samim time i određene obaveze, beneficije s time dolaze, i Savez sportova Vukovarsko-srijemske županije na čelu sa predsjednikom Lukom Kalinićem i gospodinom Mario Meštrovićem. Oni su nam isto izašli u susret. I naravno Hrvatskom motosavezu, gospodinu Peršinu i glavnom tajniku Lafteru. I naravno, kad smo već kod financija firmi Tokić, čiji smo članovi Tokić Racing tima. Opa, to je već čista komercijala, tako da ću vas zamoliti po izlasku iz studija da u našu kasicu prasicu tamo ubacite. Nazvat ću sponzore. Da, otvoreni smo naravno za tu marketinšku suradnju, da pače. Dobro. Dogodine, dakle, članovi, od ove godine članovi Vinkovačke sportske obitelji, od 2019. čini mi se i u članovi Županijske sportske obitelji. Da, članovi smo i Županijskog saveza sportova, privremeni, kao što ste rekli, i redovni ćemo biti članovi. S obzirom da smo jedini motoklub, sportski klub koji se bavi natjecanjem, motociklizmom, onda smo imali pravo i pristupiti i Savezu sportova Vukovarsko-srijemske županije. Dobro, fino gurate. Koliko trajete već na sceni? Od 2015. Da. Ne kanite stati, ne. I dalje idete punim gasom. Ne, samo gas. Sretno na tom putu i hvala što ste bili gost Fair Playa. Hvala i vama što nas pratite. A mi smo ovaj Fair Play priveli kraju. Hvala što ste bili s nama u ovom posljednjem ovogodišnjem izdanju vaše, nadam se, omiljene sportske emisije. Nova je na rasporedu 7. siječnja 2019. U međuvremenu sportski pozdravi i naravno ugodni blagdani. Doviđenja.